Poštovani gledatelji, dobro vam večer. Upravo je počeo nedjeljni dnevnik Vinkovačke televizije. U Vinkovcima će sutra biti obilježen Dan hrvatskih branitelja grada Vinkovaca. Program obilježavanja započinje budnicom ulicama grada. Okupljanje branitelja i stradalnika najavljeno je između 9 i 9 sati i 30 minuta na trgu Bana Josipa Šokčevića, nakon čega će se sudionici svečanim mimohodom uputiti do gradskog groblja gdje će biti položeni vijenci i upaljene svijeće. Sveta misa u crkvi Svetih Euzebija i Poliona održat će se s početkom u 11 sati. Nakon mise najavljen je svečani koncert polaznika glazbene škole Josipa Runjanina i gimnazije Matije Antuna Reljkovića. Potom slijedi svečana akademija koja će biti upriličena u Vinkovačkom gradskom kazalištu Joza Ivakić u Vinkovcima. Početak je zakazan u 13 sati. O svemu tome, ali i o još koječemu, u večerašnjem dijalogu kolegice Jasne Matije Sabljo i umirovljenog bojnika Željka Mikića. Evo prvi put nakon 25 godina i u Vinkovcima će biti obilježen Dan branitelja, odabran je 30. svibanj. Kako je došlo do te inicijative i zašto 30. svibanj? Napokon, u Vinkovcima imamo Dan hrvatskih branitelja grada Vinkovaca koji će biti obilježeni 30. svibnja. Razlog zašto je to 30. svibnja, mislim da ne treba posebno objašnjavati. 30. svibanj 1990. godine je za sve nas značio prekretnicu u društvu nakon prvih demokratskih izbora oformljen je Hrvatski parlament i tada je u biti počela i obrana Republike Hrvatske. Mnogi Vinkovčani su nakon tog datuma pristupili u postrojbe Ministarstva unutarnjih poslova Republike Hrvatske, u prvi hrvatski redarstvenik, kasnije u Zbor narodne garde, u gardijske brigade, tako da taj 30. svibanj ima veliku simboliku i nama je drago što je upravo taj dan, što smo se uspjeli dogovoriti da taj dan bude dan hrvatskih branitelja grada Vinkovaca. Zašto se čekalo ovoliko dugo, 25 godina? Mnogi gradovi imaju Dan branitelja. Nažalost, imamo probleme u nama. Problem u tome, problem nama braniteljima. Mislim da smo sami očekivali da će neko drugi u naše ime pokušati nešto ostvariti, da će pokušati možda iskazati neku zahvalnost, iskazati pijetet i prema poginulima i prema živim hrvatskim braniteljima grada Vinkovaca. Nažalost, to se nije dogodilo. Ratni zapovjednici obrane grada Vinkovaca su se okupili, pokrenuli tu inicijativu. Istu inicijativu su prihvatile i podržale braniteljske stradalničke udruge grada Vinkovaca. Mi smo obrazložili zašto i zbog čega želimo da to bude 30. svibnja. Jednoglasno smo to kao inicijatori prihvatili i eto, na sreću Gradsko vijeće grada Vinkovaca isto tako jednoglasno prihvatilo tu našu inicijativu i donijelo odluku da 30. svibanj bude Dan hrvatskih branitelja grada Vinkovaca. Ponavljam, možda kasno, ali nikad nije kasno, bolje sada nego nikada i mislim da smo mi kao branitelji, a posebice mi dragovoljci Domovinskog rata, ratni zapovjednici, mislim da smo mi najviše krivi u svemu tome. Pokušavamo ispraviti neke greške, nadam se da ćemo u tome i uspjeti. Jedan onako bogat, osmišljen program je pripremljen. Vjerujem da ste dugo razmišljali kako što dostojanstvenije, onako ponosno obilježiti taj veliki dan za sve branitelje grada Vinkovaca. Lijepo ste to rekli, ponosno i dostojanstveno. Mi se toga dana prije svega želimo sjetiti svih naših poginulih, nestalih i umrlih hrvatskih branitelja grada Vinkovaca, isto tako i svih drugih branitelja u Republici Hrvatskoj i susjednoj Bosni i Hercegovini. Ali isto tako želimo napokon odati dužno poštovanje i iskazati zahvalnost svim onim hrvatskim braniteljima, preživjelima, ljudima koji su se vratili ponovno svojim poslovima, ljudima koji su možda u mirovinama, nekima koji su još uvijek u sustavu, koji su unutar Ministarstva unutarnjih poslova, Ministarstva obrane ili nekim drugim državnim institucijama i službama koji rade. Mislim da je vrijeme da se
uz naše poginule, nestale i umrle branitelje, sjetimo i onih živih koji se gotovo niko ne sjeća i svi smo ih zaboravili. Znači, jedinstvo onih koji nema više s nama i nas koji smo preživjeli. Negdje su napravljene greške u koracima, jer stalno se sluša neko nezadovoljstvo od strane branitelja, bez obzira o kojem je segmentu riječ. Nisu ostvarili ovo, ovdje su zakinuti, ovdje im je oduzeto. Nije li vrijeme, evo i sami ste rekli, da se zajedno sjedne, razgovara i da zaista se počnu rješavati svi ti problemi? Pa, problemi su uistinu duboki i nisu nastali od jučer. Moje osobno mišljenje, pa i mišljenje velikog broja mojih suboraca je to da su problemi nastali već početkom Domovinskog rata. Problemi su nastali kada su se počeli stvarati prve braniteljske i stradalničke udruge. Stvarane su u vremenima dok smo se mi još borili. Znači, prva udruga je, čini mi se, osnovana 1992. godine. Iza toga dolazi do poticanja, iniciranja, stvaranja mnoštva braniteljskih stradalničkih udruga. Mislim da je to bilo jedno pokriće i za nerad države i institucija koje su trebale voditi brigu i skrb o prije svega stradalnicima, a s druge strane postoji, mislim da su određene strukture koje su iz onog sustava, znači iz one socijalističke Jugoslavije, prešle u institucije mlade Hrvatske, bile su svjesne toga da jaka braniteljska populacija, posebice mi, dragovoljci, predstavljamo ozbiljan problem onima koji baš ne vole Hrvatsku na načine na koje molimo mi, na koje su je posebice volili oni koji su svoj život dali za Hrvatsku. Znači, nije slučajno, to je ciljano napravljeno. I ovaj dokaz, znači da smo dobili Dan hrvatskih branitelja grada Vinkovaca jednoglasno, znači zajednički, kroz razgovore, je dokaz da jedino nešto možemo učiniti skupa, zajedno, u razgovoru, dogovoru, i mišljenja sam da toliki veliki broj udruga i na državnom nivou, a pogotovo 21 braniteljska i stradalnička udruga, to je uistinu previše. Mislite da trebate svi biti, da tako kažemo, u jednoj udruzi, zajedno djelovati, zajedno rješavati probleme, jer zapravo problemi su gledano isti? Naravno, ali tu se očekuju se potezi vladajućih, znači neovisno o tome ko je na vlasti. Vidjeli smo što je učinila prošla vlast pod vodstvom Zorana Milanovića. Od znači silovanja i napada na žrtvu Vukovara, preko omalovažavanja braniteljske populacije koje su izazvale razne prosvjede, dovođenje u negativni kontekst branitelja po bilo kojoj osnovi. O braniteljima se nikada nije govorilo u pozitivnom nekom kontekstu. Jesu li vaša očekivanja velika od sadašnjeg ministra branitelja? Pa, ministar branitelja kao ministar branitelja, mislim, prije svega radi se o jednom izuzetnom čovjeku, general Tomo Medved, je moj suborac, čovjek kojeg poznam, jedan častan čovjek iz jedne časne obitelji, dragovoljac Domovinskog rata, prošao je sve, znači, od vojnika do generala. On pozna braniteljsku populaciju, ali bez pomoći ostalih, znači to je prije svega i Ministarstvo gospodarstva i financija, samog premijera i svih ostalih koji se nalaze u vladi, mislim da on neće moći sam puno toga raditi. raditi. Stalno se vraćamo na tu riječ zajedništvo koju možemo čuti svakodnevno u medijima i očito da zaista zajedno se sve može napraviti. Vratimo se još samo na kraju ovome Danu branitelja u Vinkovcima, koji, evo što smo na samom početku konstatirali, prvi put se održava. Vjerujemo da očekujete i da građani dođu, da vas podrže. Pa evo za kraj vaša poruka za ovaj, kao što smo već konstatirali, ponosni, veliki dan za sve branitelje grada Vinkovaca. A 30. svibnja je centralni događaj, postoje i neke popratne manifestacije. Građani su putem medija mogli upoznati, izradili smo prigodan plakat i letke gdje građani mogu vidjeti, znači, sva događanja. Centralno zbivanje će se dogoditi
u ponedjeljak 30. svibnja. Okupit ćemo se, naši motoklubovi će malo dati do znanja građanima da se nešto zbiva u gradu. Okupit ćemo se znači negdje između 9 i 9:30 u pješačkoj zoni na Trgu bana Josipa Šokčevića. U dostojanstvenoj koloni ćemo otići ovdje, znači do Vinkovačkog groblja, položiti vijence, upaliti svijeće za sve naše poginule, nestale i umrle hrvatske branitelje. Iza toga ćemo imati svetu misu. Poslije toga će na Trgu bana Josipa Šokčevića biti kratak program u izvedbi polaznika glazbene škole i gimnazijalaca i u 13 sati će biti svečana akademija u Gradskom kazalištu Joza Ivakić. Navečer tamburaški koncert tamburaškog sastava Sinova Ravnice. Evo poruka vaša Pa svima. poruka, upravo to sam sad htio reći, skloni smo zaboraviti, a neke stvari ne smijemo zaboraviti. Ne smijemo zaboraviti sve ove ljude koji leže na ovom groblju, na grobljima diljem Republike Hrvatske, Bosne i Hercegovine i drugdje. Ti ljudi su dali živote za nešto što bi nam trebalo biti sveto. Definitivno nemamo državu kakvu smo sanjali, ali bili smo optimisti i ne predajemo se. Pozivamo sve hrvatske branitelje, stradalnike, sve ljude kojima je Hrvatska u srcu, građane grada Vinkovaca, prijatelje grada Vinkovaca, da dođu 30. svibnja, da nam se pridruže i da taj dan obilježimo upravo onako što ste rekli, ponosno, dostojanstveno, u ime onih kojih nema, ali i u ime onih koji su branili i obranili Republiku Hrvatsku. Hvala vam lijepo na razgovoru i vama i svima živim pripadnicima 109. brigade, svima koji su dali obol u obrani grada Vinkovaca. Čestitam Dan branitelja. Hvala lijepo i hvala vama što pratite ovakva zbivanja i na neki način, posebice Vinkovačka televizija, širi istinu. Hvala vam puno. A u nastavku dnevnika donosimo pregled tek dijela brojnih događaja kojima su u tjednu na izmaku nazočile naše ekipe. Slijedi 7 VTV dana. U organizaciji Agencije za razvoj Vukovarsko-srijemske županije Hrasta u suradnji s Ministarstvom poduzetništva i obrta u Vinkovcima je održano javno predstavljanje E-impulsa 2016. programa poticanja poduzetništva i obrta te novog zakonodavnog okvira za poticanje ulaganja u Republiku Hrvatsku. Moglo se ovom zgodom čuti štošta o novim mjerama koje će poduzetnicima znatno olakšati poslovanje, posebice imajući u vidu činjenicu da je osigurana veća financijska potpora, ali i da su pojednostavljeni neki kriteriji. U Drenovcima je održan svečani koncert pod nazivom Obnovljena baština Cvelferije. Svojim nastupom uveličali su ga članovi ansambla Lado. Budući da je u obnovi baštine svesrdnu pomoć pružilo Ministarstvo kulture sa 700.000 kuna, svečanost je nazočio i resorni ministar Zlatko Hasanbegović. Projektom Obnovljena baština Cvelferije tamošnjim kulturno-umjetničkim društvima uručene su nošnje i tradicijska glazbala. Tomislav Josić proglašen je krivim za organizaciju i poticanje nereda i razbijanja dvojezičnih ploča u Vukovaru. Na posljednjem ročištu na Općinskom sudu u Vukovaru predsjednik Stožera za obranu Hrvatskog Vukovara osuđen je na kaznu od 6 mjeseci zatvora uz uvjet od godinu dana i uz 1000 kuna sudskih troškova koje mora podmiriti. Josićev odvjetnik Zvonimir Hodak presudu je komentirao riječima: "Tu nije kraj. Ako Županijski sud u Vukovaru potvrdi presudu, podnijet će žalbu. Ako treba i Međunarodnom sudu za ljudska prava u Strasbourgu." Negodovanje Josićevih suboraca i članova Vukovarskog stožera uokvireno je paljenjem svijeće pred zgradom Općinskog suda i prije izricanja presude. Povodom svečanog obilježavanja Dana Oružanih snaga Republike Hrvatske i Dana Hrvatske kopnene vojske i 25. obljetnice formiranja Oružanih snaga Republike Hrvatske u slavonskim vojarnama, između ostalih i u Vinkovačkoj vojarni 5. gardijske brigade Slavonski Sokolovi, održan je Dan otvorenih vrata. Posjetitelji su mogli razgledati izložen taktičko-tehnički zbor naoružanja i vojne opreme gardijske oklopno-mehanizirane brigade, tank T-84, inženjerijske strojeve, osobno pješačko naoružanje, sustave protuzračne obrane, sredstva veze te ostalu vojnu opremu.
Najveće oduševljenje ovom prigodom iskazali su najmlađi posjetitelji. Udruge diljem Hrvatske otvorile su svoja vrata. Građani su dobili tako priliku sudjelovati u brojnim kreativnim radionicama, predavanjima, predstavama, akcijama te upoznavanju s različitim društveno korisnim projektima i programima, ali i mogućnostima volontiranja u udrugama. U okviru obilježavanja Dana otvorenih vrata udruga svoje su aktivnosti u središtu Vukovara predstavile i Vukovarske braniteljske udruge, Udruga braniteljica Domovinskog rata, Udruga djece poginulih i nestalih hrvatskih branitelja te koordinacija udruga proisteklih iz Domovinskog rata Vukovara. Proslavljen je blagdan Tijelova, svetkovina presvetog tijela i krvi Kristove, spomendan na Veliki četvrtak kad je Isus Krist ustanovio Euharistiju na posljednjoj večeri. Tijelovo se slavi od 13. stoljeća, uvijek na 9. četvrtak nakon Uskrsa. Uz svetu misu ovaj blagdan se u župama slavi i kroz tijelovsku procesiju, a upravo tako proslavili su ga i župljani i župe svetog Vinka Palotija. Ovogodišnji dan otvorenih vrata udruge osoba s invaliditetom Bubamara članovima je ove godine bio itekako poseban. Predstavili su svoj veliki i u Hrvatskoj jedinstven projekt. Otvorenje kafića u kojima će biti zaposlene osobe s Downovim sindromom. Sve je spremno i prostori djelatnici, no nije spreman, kako to obično biva, onaj financijski dio. Stoga je dan otvorenih vrata udruge Bubamara bio prigoda za poziv svima koji su u mogućnosti da svojim prilozima pomognu što skorijem otvorenju kafića, jer na taj način će potpomoći i zapošljavanje 5 osoba kojima će ovo biti prvi posao. Članovi Hrvatskog društva logoraša srpskih koncentracijskih logora u Lipovcu su obilježili 24. obljetnicu velike razmjene logoraša koja se u ovom mjestu dogodila 22. svibnja 1992. godine. Tada su, podsjećamo, razmijenjena 284 logoraša, većinom branitelja koji su sudjelovali u obrani Vukovara. Osim logoraša, otkrivanju spomenika u Lipovcu nazočili su predstavnici Ministarstva branitelja, Vukovarsko-srijemske županije, općine Njemci i grada Vukovara. U organizaciji Udruge medicinskih sestara u Vukovaru je održan 9. simpozij medicinskih sestara zdravstvene njege u kući, na kojem su sudjelovale medicinske sestre iz cijele Hrvatske. Bila je ovo još jedna prigoda za dodatnu edukaciju medicinskih sestara, kao i za ukazivanje na probleme s kojima se suočavaju tijekom svoga svakodnevnog rada. U Hrvatskoj je trenutno oko 2000 medicinskih sestara zaposleno u zdravstvenoj njezi u kući koje rade s najtežim bolesnicima, nepokretnima, teško pokretnima te umirućim pacijentima. Moglo se čuti i to da u zdravstvenom sustavu, odnosno u bolnicama, domovima zdravlja i zdravstvenoj njezi u kući, nedostaje oko 12.000 medicinskih sestara. Polaganjem vijenaca podno križa na gradskom groblju u Vinkovcima, svetom misom u središnjoj Vinkovačkoj crkvi, druženjem i otvorenjem izložbe fotografija obilježena je 25. obljetnica od osnutka legendarne Vinkovačke brigade. Kroz postrojbe 109. Vinkovačke prošlo je više od 9600 pripadnika, od kojih je 202 poginulo, 640 je ranjeno, a 24 su i danas na popisu nestalih. 109. Vinkovačka brigada branila je Vinkovce i okolicu na bojišnici dugoj 70 km. Pred prepunom dvoranom Gradskog kazališta Joza Ivakić izvedena je premijera mjuzikla za djecu Čarobni kolač. Prema tekstu Kristine Gavran režirala ga je Frana Marija Vranković. Najmlađa vinkovačka publika tako je kroz ovu veselu i vrckastu jednosatnu predstavu vidjela preobrazbu zločestog čarobnjaka Lavinija, utjelovio ga je Vladimir Andrić, i strašnog mrguda bez prijatelja u veselog čarobnjaka koji odluči za sobom ostaviti svoja zlodjela. Njegovoj se pronađenoj životnoj radosti najviše veseli njegov mačak Mrkonja, a Lavinije nikad ne bi prestao biti mrgud da nije bilo vrijedne i marljive čarobnice Praline i njezinih razigranih pomoćnica Višnje Jagode. Predstava je nastala u koprodukciji s Osječkim dječjim kazalištem Branka Mihaljevića, a uz već spomenutog Andrića u nje glume još Ivan Pokupić, Mija Krajcar, Marina Stjepanović i Antonije Šašo. I bio je ovo dnevnik Vinkovačke televizije. Hvala što ste bili s nama, ostanite i dalje uz naš program. Želimo vam ugodan nastavak večeri i uspješan početak novog radnog tjedna. Doviđenja.